Dobar dan, sve bih pozdravio u ime Fokusa, Kluba Reformista i naravno IDS-a. Da smo ovdje radi smjene ministra Filipovića, za kojega možemo reći nakon afere Plin za cent, da se obopala. I bar reći Filipović. A kad govorimo o smjeni Filipovića, možemo onda jednu drugu izreku. Svaki jedan mister jedan. Ali više o tome, predsjednik stranke Fokus, Davor Nađi. Dobar dan svima još jednom. Pa ono što mi smatramo da je vrijeme da vratimo fokus na bitno. Dakle, imamo situaciju da je premijer Plenković sada počeo mutit vodu, a samo da bi zapravo prikrio da on barem jednako krivi i odgovoran, ako ne više kao i njegov ministar. Podsjetio bih, jučer je premijer Plenković rekao otprilike da je on zgrožen i konsterniran korespondencijom, te da sadržaj poruka upućuje na školski primjer korupcije. No ono što Plenković nije rekao je onaj jedan dio također zanimljiv u tekstu Nacionala koji je išao ovako. Bojali su se jedino da ti budžeti već na početku ne privuku pažnju Andreja Plenkovića, jer je to njegovo područje koje on kontrolira s jedne druge razine. Ako je zgrožen Andrej Plenković spominjanjem Filipovića, što je sa spominjanjem Plenkovića? Ima li to veze sa Lovrinčevićevom objavom gdje on kaže i dok će se javno zabavljati time, na drugoj će se strani događati puno ozbiljnije stvari koje se mjere u desetinama i stotinama milijuna eura. Stoga se postavlja legitimno pitanje na koji način i sa kojim svrhom Andrej Plenković kontrolira, dakle, budžete za medije i da li se zapravo ovakva praksa primjenjivala samo u Ministarstvu gospodarstva. No, ima i ona još bitnija tema, a to je da nije Filipović postavljao Lovrinčevića u upravne i nadzorne odbore. To je činila vlada, a na tim odlukama je potpis Andreja Plenkovića. To je još jedna potvrda da je, dakle, odgovornost za Lovrinčevića jednaka, ako ne i veća, Andreja Plenkovića u odnosu na bivšeg ministra. Bivši ministar je naravno razrješenje zaslužio, isto kao što je to zaslužio i Lovrinčević. No premijera Plenkovića ovdje ne smijemo zaobići, ne samo iz tog razloga, nego iz 32 razloga. Dakle, kao što je premijer rekao da je ministar Filipović napravio grešku što je angažirao za savjetnika Lovrinčevića, pa evo isto tako već 30 pogrešaka napravio premijer Plenković i on za tih 30 pogrešaka mora odgovarati. Premijer Plenković mora dati ostavku. Dakle, kao što je razriješio sve te ministre, sada je vrijeme da on ode. Mi smo, dakle, stranke Fokus, IDS, Reformisti, već jučer planirali također danas predložiti prikupljanje potpisa za raspuštanje Sabora. Čujemo da je SDP to već najavio, mi danas možemo reći da ćemo mi to podržati, dakle da ćemo staviti potpise naših zastupnika na to, ali isto tako pozivamo premijera Plenkovića da jednostavno skrati muke i da sam da ostavku, dakle vrijeme je stvarno da građanima vratimo mandat, da građani odluče u kojem smjeru će ova zemlja dalje ići. Ako pogledamo da je u ovih 7 godina Plenkovićeve vladavine odletilo preko 30 ministara, to je neki tempo od preko 4 godišnje. Ako će ova vlada trajati do kraja, jasno je da nas do kraja mandata vlade čeka još nekoliko razrješenja ministara i stvarno nema potrebe da opet sada dođe neki Pedro koji će za nekoliko mjeseci visiti. Zato premijeru, pozivamo vas, dajte sami ostavku i idemo na izbore. Hvala. Pardon, još samo jedna stvar koju sam zaboravio spomenuti, a to zanimljiva okolnost da je premijer Plenković došao nakon raspuštanja Sabora. Pa evo, bilo bi vrlo poželjno da sada tako i ode. Nakon mene će sada još par riječi u ime IDS-a reći zastupnica Nemet, kratko će se obratiti zastupnik Zurovec, pa ćemo odgovoriti na sva vaša pitanja. Zahvaljujem, dobar dan svima.
Pa smjene ministara koje se dešavaju u Hrvatskoj, a sad se već događaju kao na traci, neće pomoći ljudima da bolje žive. Nažalost, one samo bacaju ružnu sliku na politiku i na nas političare. Građani izlaze na izbore jer žele da se politika bavi njihovim problemima, a ne sama sobom. Jasno i glasno treba reći kako svaki krimen ima ime i prezime i tako je i u ovom slučaju. Ali došao je trenutak kada treba ovu agoniju završiti. Potpisujemo, naravno, s kolegama poziv za raspuštanje sabora i poručujemo HDZ-u da o tome kada će biti izbori odlučuju oni, ali o tome žele li bolju Hrvatsku odlučuju birači. I zato je u tom smjeru potreban jasan zaokret. Potrebno je ljudima ponuditi alternativu i stoga smatramo kako je naša opcija opcija za bolju Hrvatsku. Svojim radom naše stranke pokazuju da samo jake i bogate općine i gradovi mogu osigurati više novaca u džepovima naših građana. Centralna država to ne može. Kada vam građani toliko vremena daju povjerenje, iza vas stoje dugogodišnji rezultati. Mi svi u svojim sredinama dokazali smo da se može poštenim i predanim radom uspješno upravljati, prvenstveno osluškujući potrebe ljudi i smatramo da bi ta iskustva trebalo preslikati na cijelu zemlju. I na kraju koristim priliku da pozovem naše građane, a pogotovo one koji ne izlaze na izbore jer misle da možda nemaju za koga glasati, da izađu i da izaberu uspješnu i bolju Hrvatsku. Hvala. Još jednom sve vas lijepo pozdravljam. Prije godinu i pol dana na sjednici Odbora za gospodarstva bio sam jedini koji je tada otvoreno pitao premijera po čemu je gospodin Filipović kapacitet za voditi najbitnije gospodarstvo, točno najbitnije ministarstvo koje se bavi gospodarstvom i okolišem u Hrvatskoj. Uz odgovor pun dociranja, ono što je bilo ključno je, bitno je biti član partije, a nije bitno koliko je čovjek za to spreman. U jednom kvalitetnom moru kandidata, ljudi koji su tehničke ili upravljačke strukture prošli, tehničke struke, tu se gleda samo poslušnost. I ta poslušnost se dovela do toga da sada imamo jubilarnog 30. smijenjenog ministra i opet gomilu problema i gomilu afera. Nijedan ključan problem se tu ne rješava. Gledamo energetiku, gledamo okoliš, čak se evo i Jakuševac isto urušava, što je isto jedno indirektno pitanje vezano za vladu i za resorno ministarstvo. I dalje ništa se posebno ne događa. Smatram da Hrvatska ima bolje ljude koji bi mogli voditi ministarstva, smatram da ima bolje ljude koji bi mogli popuniti saborske klupe, pogotovo umjesto vladajućih, i zato vas ja isto pozivam da izaberete IDS, Reformiste i Fokus, kako bi naravno ovu Hrvatsku učinili boljom.